poštovani gledatelji, dobar vam večer. U stanju na političkoj sceni Slavonskog Broda, kao i gospodarskim pokazateljima i brojnim projektima koji su zaobišli naš grad, u večerašnjem presingu razgovaram sa poznatom brodskom političkom aktivisticom i budućom kandidatkinjom za gradonačelnicu Slavonskog Broda, gospođom Slavicom Lemajić. Dobar vam večer. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Gospođo Lemajić, za početak jedno pitanje koje se nameće samo po sebi. Što vas je motiviralo da se kandidirate za gradonačelnicu Slavonskog Broda? Pa prije svega, ono što je više razloga, naravno, što me motiviralo da se kandidiram, ali jedan od bitnijih razloga je u biti očajna situacija u kojoj se grad Brod i građani grada Slavonskog Broda nalaze, ali isto tako i strategija lošeg upravljanja od strane gradonačelnika. Da gradonačelnik dobro radi svoj posao, ja se recimo nikad ne bi kandidirala. I također, grad Slavonski Brod je bio i ostao grad neiskorištenih razvojnih potencijala. Također smo svjesni svakim danom sve gore činjenice da sve više i više mladih odlazi iz grada Slavonskog Broda i da ovo postaje pustoš. I također moram priznati da 3 člana moje obitelji su također morala otići iz Hrvatske trbuhom za kruhom, tako da jednostavno, evo, ja sam odlučila ostati i boriti se za neke velike promjene u gradu Slavonskom Brodu. Isto također, veliki problem je taj što gradonačelnik, dakle, novce od proračuna troši za svoje populističke projekte umjesto za razvojne projekte koji bi osigurali sigurnu egzistenciju i ostanak ljudi u gradu Slavonskom Brodu. Tvrdite da Slavonski Brod propada i zaostaje u razvoju u odnosu na druge hrvatske gradove. Imate li neke objektivne pokazatelje koji to i dokazuju? Naravno da imam neke od tih objektivnih pokazatelja, sam već iznijela na svojim konferencijama za medije, međutim, evo ovdje u vašoj emisiji ću dati neke nove podatke. Recimo ovaj podatak što sam iznijela, to su pokazatelji sljedeći. Dakle, od 2000, dakle, s kraja 2008. godine do kraja 2014. godine, dakle, u samo 6 godina, grad Slavonski Brod izgubio je 5905 radnih mjesta, što znači da je svaki peti zaposlenik ostao bez posla. To su također pokazatelji gospodarskog pada, dakle, ne razvoja. Zatim, ono što je isto jako bitno, da zavod za, dakle, državni zavod pokazuje da je Slavonski Brod ispod prosjeka razvijenosti za 16,7%. Također možemo primijetiti da u roku od 2 godine broj korisnika u Slavonskom Brodu pučke kuhinje sa 17 korisnika porastao je na 120 korisnika. Evo još jedan novi podatak. Dakle, od kraja 2009. godine do lipnja ove godine 2016. brodske škole ostale su bez 1414 učenika, što znači da je to 19,3%, što znači da je Slavonski Brod izgubio 56 razreda. Stoga ne možemo govoriti da Slavonski Brod ne propada i da nije razvojan. Gradonačelnik tvrdi da je briga za gospodarstvo u nadležnosti Vlade Republike Hrvatske i županije. Što vi mislite o tome? Pa ja se ne mogu složiti s tim stanjem, zato što jednostavno odgovornost se ne može svaliti samo na državu i na županiju. Mislim da su sva tri nivoa odgovora, dakle, i država, i županija, i grad. Gradonačelnik, dakle, prebacuje odgovornost za gospodarstvo i ne želi prihvatiti tu odgovornost, iako, ono što je najsmješnije, mi imamo dogradonačelnicu za gospodarstvo. Imamo strategiju gospodarskog razvoja grada Slavonskog Broda, imamo čak i upravni odjel za gospodarstvo na čelu s gospođom Ankicom Majetić, pa onda ne razumijem zašto ona prima plaću ako Slavonski Brod nije odgovoran za gospodarstvo. Onda da ne nabrajam dalje. Također, to sam rekla, uglavnom to što se tiče gospodarstva. Dakle, ne može gradonačelnik tvrditi da on nije odgovoran za gospodarstvo. On itekako treba prihvatiti odgovornost jer on treba biti odgovoran za gospodarstvo, ali isto tako i u statutu grada stoji u njihovoj samoupravnom krugu djelovanja da je gospodarstvo pod njihovim rangom. Dakle, ulazi u njihov djelokrug. Prema vašem mišljenju, zašto investitori zaobilaze brodske poduzetničke zone? Kako objašnjavate da im je Nova Gradiška privlačnija? Pa dakle, zašto obilaze? Zato što u gradu Slavonskom Brodu mi konkretno investitorima nemamo što za ponuditi. Velika većina, dakle, investitora odlazi na sjeverni dio Hrvatske i to isto iz razloga, isključivo iz razloga zato što se tamo nalaze velike poduzetničke zone koje su opremljene sa svom infrastrukturom. Dakle, i voda, i plin, i
dakle, sve ono što treba, dakle internet, dok kod nas, recimo, u gradu Slavonskom Brodu vi to nemate. U ovih 12 godina, skoro 12 godina svoje vladavine, gradonačelnik Duspara nije uspio sposobiti niti jednu poduzetničku zonu malo većeg karaktera. Dakle, vi imate zonu Bjeliš koja je poduzetnička zona, mala poduzetnička zona, dok recimo u Novoj Gradišci imate poduzetničku zonu koja je potpuno geografski u puno boljem položaju nego naša zona na Bjelišu. Zašto? Zato što poduzetnička zona u Novoj Gradišci ima direktan izlaz na autocestu. Dakle, ona je povezana sa autocestom, što je ogromna prednost, dok recimo moramo priznati da je zona Bjeliš urbanistički promašaj iz razloga što je ona premala zona da bi primila nekog ozbiljnog i većeg investitora, ali isto tako zato što ona nema istočnu veznu cestu, odnosno nema izlazak na autocestu. I to je u biti najveći problem. Ali isto tako je problem zato što gradonačelnik nije omogućio, dakle nije išao u izradu međunarodnog certifikata koji bi investitore privukao u grad Slavonski Brod na način da im je osigurao pogodnu klimu za njihove investicije. Dakle, nemaju čak ni prostor. Kad bi došao neki veliki investitor, vi u poduzetničkoj zoni Bjeliš nemate dovoljno velik prostor da bi primili nekog ozbiljnijeg investitora. Jasno. Možemo malo sada i o proračunu Slavonskog Broda. Naravno. U kakvom su stanju financije gradskog, odnosno gradski proračun po vašim saznanjima? Pa dakle, financije, dakle, gradski proračun, odnosno nakon vladavine gradonačelnika Duspare, grad Slavonski Brod će ostati u velikim dugovima. Zašto to govorim? Zato što jednostavno on je podigao je kredit u iznosu od 20 milijuna kuna. Na kraju 2016. kad uzmemo taj kredit, dug grada Slavonskog Broda iznosit će 41,5 milijun kuna. I mi ćemo to morati otplaćivati sve do 2026. godine. Dakle, ono što je problem, ono što građani ne znaju, a to je da se grad Slavonski Brod 2016. godine, dakle ove godine u rujnu, on se nagodio s Ministarstvom financija kojim se obvezao vratiti dug koji grad ima prema državnom proračunu, a koji ide od stanarskih, dakle od prodaje gradskih i općinskih stanova na kojim je postojalo stanarsko pravo. Dakle, oni moraju vratiti dug od 6 milijuna i 234 kune, što na kraju godine taj dug se penje za grad Brod na 48 milijuna kuna. I to ne bi bilo problem da on te novce nije usmjeravao, da je on te novce usmjeravao u razvojne projekte koji bi osigurali uvjete da se otvore radna mjesta. Međutim, on je te novce potrošio i troši na populističke mjere kako bi kupio glasove birača. To je problem. Često smo slušali priče o transparentnosti rada gradske uprave. Pa možete li gledateljima objasniti na čemu se temelje istraživanja o transparentnosti i općenito gradova, općina i županija? Dakle, što se tiče transparentnosti, imate te informacije na stranicama Instituta za javne financije. To sam pomno proučila. Dakle, što se tiče transparentnosti, zakon obvezuje sve općine, gradove i županije da moraju imati 5 stavki koje moraju ispuniti. Dakle, moraju objaviti na svojim službenim stranicama 5 proračunskih stavki. I to je normalno za svaki grad. Dakle, to nije ništa posebno. No, međutim, kod nas se taj čin koristi u populističke svrhe kako bi se toga napravila velika farsa, kako bi ispao da je grad Slavonski Brod poseban i da on dobiva ogromne neke prekrasne nagrade za transparentnost, što uopće nema nikakve veze sa istinom. Dakle, osim grada Slavonskog Broda, od 128 gradova, još 24 grada su dobile istu ocjenu kao i Slavonski Brod zbog objave svih 5 proračunskih dokumenata. Dakle, to možete pogledati koji su to dokumenti. Dakle, to nikakva nije fama, to je sasvim nešto normalno što bi trebalo biti u svim gradovima, u svim općinama, u svim županijama. Međutim, kod nas se oko toga stvara farsa i neka pompozna vijest da je to nešto sad posebno. Ono što mene brine, što kod nas nije transparentno, a što bi trebalo biti transparentno, to su upravo kolegi gradonačelnika, dakle njegovi sastanci s kojima se on sastaje sa pročelnicima i sve one projekte koje im dogovaraju i u biti njegovo izvješće koje je skandalozno, prekratko je. Kad vi usporedite to s drugim gradovima jednake veličine kao Slavonski Brod sa jednakim brojem stanovnika ili približno sličnim, vi ćete vidjeti da njihova izvješća su dalekosežnija. Dakle, mene zanima s čime je to gradonačelnik zaslužio svoju plaću. Ali isto tako što se ne objavljuje se, odnosno nema potpuni registar sklopljenih ugovora. On je objavljen, ali mi ne znamo koji su to poslovi sa investitorima i odnosno poduzetnicima koje je grad sklapao. Mi ne vidimo te ugovore. I imam osjećaj da se u biti neki ugovori namjerno prešućuju i skrivaju. To je ono što bi nas trebalo brinuti.
Idemo sada malo o nekim projektima koji su pompozno najavljivani. Prošle godine odjeknula je vijest o osnivanju državnog sveučilišta u Slavonskom Brodu. Međutim, stvari su utihnule u zadnje vrijeme. Zašto? Pa u biti projekt osnivanja državnog sveučilišta je potpuno propao. Ono što građanima treba jasno i otvoreno reći da je Brodsko sveučilište osnovano po načelu drži vodu dok majstori u sabor odu. To je u biti to. Pravi razlozi osnivanja Brodskog sveučilišta u hitnoj proceduri na kraju mandata bivše vlade u stvari su bili kupovina glasova birača. Ono što je sigurno bitno da će Ustavni sud proglasiti ovaj zakon o usvajanju državnog sveučilišta, odnosno osnivanju državnog sveučilišta u Slavonskom Brodu protuzakonitim, zato što je on protuustavan i na jednom od svojih sljedećih tiskovnih konferencija ću obrazložiti tu aferu oko, dakle, proučavala sam te materijale i došla sam do jedne velike afere koja se jednostavno, ne znam da li se pokušava zataškati, ali mislim da bi građani o tome vrlo, vrlo rado htjeli čuti. I uloga sveučilišta, ona ne smije biti svrha samoj sebi. Dakle, uloga sveučilišta mora biti stvaranje intelektualnog kapitala koji će ići zatim da će pokretati gospodarski razvoj u našem postindustrijskom vremenu. I u biti ja kao budući kandidat za gradonačelnicu zalagat ću se da Slavonski Brod dobije prvo tehničko sveučilište u gradu. Dugi niz godina odugovlači se i realizacija projekta Luke Brod. Gdje su stvari zapele u ovom slučaju? Pa projekt Luke Brod, on je blokiran već godinama i nitko ništa ne poduzima. Tu je u biti ključna uloga nove vlade Republike Hrvatske. Tu postoji niz problema koje se moraju riješiti, koje su mogući, koje ne iziskuju puno novaca. No, međutim, ono što ja smatram najvećim problemom, dakle, koncesionar Luke Brod je HŽ Cargo. On je u koncesiji sa Lukom Brod, dakle, potpisao. Dakle, oni su potpisali ugovor u kojem je HŽ Cargo trebao do sada već napraviti određeni dio infrastrukture, što on nije isposlovao, ali on uspjeva plaćati naknadu za korištenje te luke, dakle, ne kasni sa plaćanjem i tu je on okej. Međutim, ono što je problem, što se Vlada Republike Hrvatske mora odlučiti hoće li Slavonski Brod, hoće li država financirati tu luku ili neće financirati tu luku. Što to znači? Recimo, moglo bi se Vladi Republike Hrvatske, ako oni odluče da ne žele financirati i ne žele raditi na Luci Brod i dalje ulagati u infrastrukturu, ono što bi po mom trebalo, a to je raspisati međunarodni natječaj po kojem bi se tražio međunarodni, dakle, koncesionar, što bi značilo da bi u tom smislu oni bili zaduženi za svo financiranje lučke infrastrukture, zatim onda bi oni imali, bi dobio u koncesiju, dakle, upravljanje neizgrađenim vezovima, ali uz ugovorne obveze, rokove, isto tako i penale za neizvršavanje ugovora. Samim tim, kad bi koncesionar to dobio, on bi dobio, dakle, na dugi niz godina, a to bi dalje ostalo vlasništvu Republike Hrvatske, a mi bi dobili, dakle, riješenu luku. Kad već pričamo, jedna od kapitalnih investicija koja je, nažalost, također stala, a na području je također u blizini Luke Brod, je i izgradnja termoelektrane. Tko je i zašto, po vašim saznanjima, zaustavio taj projekt? Pa činjenica je ona da je bivši ministar uz pomoć ministrice Mrak-Taritaš od početka opstruirao projekt plinske termoelektrane Čermak, želeći taj projekt preseliti u Osijek. Ono što je najsmješnije je to da tako veliki investitori koji dolaze u naš grad, Slavonski Brod, dogovor je bio da će, dakle, Čermak, vlasnik termoelektrane, buduće termoelektrane, sufinancirati, odnosno plaćati taj svoj projekt 75%. Od toga bi država, odnosno HEP, trebao sufinancirati taj projekt termoelektrane sa 25%. No, međutim, ono što je bitno, što gledatelji trebaju znati, a to je da je izdana, dakle, 30.12. lokacija, dakle, Ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja izdao je lokacijsku dozvolu u termoelektrani, ali ju je uvjetovao da ne može, da mora dobiti uporabnu dozvolu i da mora izgraditi, dakle, da mora izgraditi 50 km dalekovoda, što apsolutno je protuzakonito i to je u nadležnosti države. To nikako ne može biti u nadležnosti jednog investitora i to je bio samo način da ga se otjera. U biti ono što su oni htjeli, što je Vrdoljak, ministar Vrdoljak tada htio, želio je da taj projekt veliki koji je bio od ogromne važnosti za grad Slavonski Brod da ga preseli u Osijek i to čak uz 100% financiranje države. A vi ovdje imate 75% kod nas bi sufinancirao investitor,
a 25 bi sufinancirala država. Dakle, to je totalno se vidjelo da se ide u korist Osijeka, da on u biti vuče za svoju županiju. Ono što je također bitno, da se uz tu termoelektranu trebala sagraditi, to je u planu, dakle, tvornica bioetanola. Isto tako treba se sagraditi tvornica stočne hrane. Dakle, to bi trebalo ići. I ono što je isto također bitno, a to je da je 29.1.2016. godine dakle, vlasnik Čermak, on je na Ustavnom sudu dobio presudu u svoju korist i oni sad imaju lokacijsku dozvolu i sad mogu ići u ishođenje građevinske dozvole i mislim da sad oni rade upravo na tim projektima. I ono što bi pohvalila bi gospodina Stjepana Bošnjakovića, on je pročelnik Upravnog odjela za gospodarstvo u Slavonskom Brodu. On je bio u biti jedina osoba koja je javno progovorila o ovom velikom problemu želeći zaštititi interese grada Slavonskog Broda i to je za svaku pohvalu. Mislim da tu nije točka na i stavljena. Ministar Panenić je isto u ovoj emisiji jednom i rekao da će se stvari ipak pokrenuti na bolje. Pa ja se nadam da hoće, jer na ovaj način kako se sad radi i kako smo vidjeli na primjeru gospodina Vrdoljaka, Slavonski Brod se u biti pretvara u ispostavu, u osječku ispostavu i mislim da je red da se tome stane na kraj i da se svi građani slože i da svi idemo zajedno da se to ne dogodi. Ono po čemu smo, nažalost, najpoznatiji u Hrvatskoj trenutno je zagađenje zraka. Zrak je najzagađeniji u cijeloj zemlji, baš u Slavonskom Brodu. Kako riješiti probleme sa rafinerijom i zagađenim zrakom? Dakle, ono što nam je važno, dakle, naš ključni problem je upravo ugovor JANAF-a sa vlasnicima rafinerije. Mi moramo poduzeti sve što možemo da dođemo do tog ugovora, da mi vidimo što u tom ugovoru piše i eventualno, odnosno koji je preduvjet da mi ispitamo postoje li pravni temelji za raskid tog ugovora. Kad bi JANAF prestao opskrbljivati rafineriju nafte, ona bi odmah prestala raditi. Dakle, ona ne bi bila u financijskoj situaciji da bi mogla putem cisternih sebe transportirati, dakle, naftu i oni bi prestali djelovati. Međutim, ono što druga važna stvar je da Vlada Republike Hrvatske političkim lobiranjem mora se izboriti da tajništvo energetske zajednice Europske unije i država jugoistočne Europe ne dozvoli vlasnicima rafinerije da se rok za modernizaciju rafinerije iz 2017. prebaci na 2020. godinu. Također, glas Slavonski Brod naravno nije iskoristio sva raspoloživa sredstva po pitanju da se, dakle, nije pronašao saveznike koji bi nam mogli pomoći u ovoj borbu. Ja saveznike vidim u Katoličkoj crkvi, u Hrvatskom helsinškom odboru, u hrvatskim braniteljima, u poznatim istaknutim novinarima i također u političarima koje vode velike političke stranke. Dakle, to je način na koji mi trebamo, kao što se kaže, pucati, na koji trebamo ići. Također, kao kandidat za gradonačelnicu imam jedan veliki plan stvoriti golemi javni pritisak da se riješe ovi brodski problemi s rafinerijom i tako da se napokon na kraju pomaknemo sa mrtve točke. To je cilj. Kad već pričamo o problemima, koji su prema vašem mišljenju najveći komunalni prometni problemi u našem gradu? Što se tiče komunalnog prometa, komunalnih problema, dakle, grad Slavonski Brod, nevjerojatno je da mi u 21. stoljeću imamo još mjesta, dakle, mjesne odbore po gradu koji nemaju svu komunalnu infrastrukturu, što je žalosno i mislim da grad Slavonski Brod presporo gradi ovu komunalnu infrastrukturu. Problem u tome je što, recimo, što se događa, on iz proračuna, sve ona sredstva koje bi trebao sufinancirati za nekakve razvojne projekte, on upravo koristi na trošenje bespotrebnih stvari. Dakle, on žive novce iz proračuna troši, recimo, evo sad primjer, umjesto da uzeo novce iz europskih fondova za zonu Bjeliš, on je direktno iz proračuna uzeo 7,3 milijuna kuna. I sad zamislite što bi se dogodilo kad bi mi tih 7,3 milijuna kuna u biti iskoristili za komunalnu infrastrukturu. Mislim da bi situacija bila puno, puno bolja. A kao kandidat, također ono što želim reći, mi bi trebali, naš prijedlog je, dakle, izraditi registar neizgrađene komunalne infrastrukture i uvesti kriterije za izgradnju komunalne infrastrukture s ciljem formiranja rang liste prioriteta na osnovu koji bi se radio dugoročni plan. Pa bi vi onda imali na službenim stranicama ili nekakvim stranicama grada, dakle, točno prioritete i vi bi znali kad ćete vi doći na red. Dakle, nema čekanja, ne može se malo raditi ovdje, malo ovdje. Ne bi postojali prioriteti i na temelju tih prioriteta mi bi, dakle, radili tu komunalnu infrastrukturu. Dakle, to je ono što bi se trebalo.
Evo, cijelu emisiju dosta ste kritični prema radu gradonačelnika i gradske uprave. Pa evo, početkom kolova za 2014. ako se ne varam, iz gradske uprave najavili su da će protiv vas podnijeti kaznenu prijavu zbog plasiranja dezinformacija o prodaji gradskog zemljišta u Gupčevoj ulici. Je li protiv vas podignuta? Pa evo, mogu reći da ja i dan danas čekam tu kaznenu prijavu. Kaznena prijava nije stigla, a ona neće ni stići zato što sam bila u pravu i to je bila jedna velika afera o kojoj također planiram progovoriti na sljedećim mojim tiskovnim konferencijama. I evo, svatko tko je imalo pratio to što se događa, dovoljno je da ode na to mjesto o kojem sam ja govorila i tamo će na licu mjesta vidjeti tko je bio u pravu, a tko nije. Također, zaborila sam reći što se tiče prometne studije, također imamo tu problem obavezano za komunalno gospodarstvo, to sam se htjela nadovezati. Problem je da mi u gradu Slavonskom Brodu nemamo prometnu pravu, prometnu studiju, jednu novu prometnu studiju koja bi pokazala kako i na koji način mi trebamo, da ne bi dolazilo do ovakvih situacija kružnih tokova. Ono što je jako bitno naglasiti, a što građani ne znaju, da gradonačelnik nije gradio ove rotore. Dakle, 4 velika rotora su gradile Hrvatske ceste i također podvožnjak je gradio Hrvatske ceste bez obzira što on u svojim glasnicima stavlja te projekte kao svoje. Pa onda građani misle da su to projekti gradonačelnika. Gradonačelnik je u biti gradio samo one projekte za koje je čak jedan naš prometni stručnjak tvrdio da ako se u takvim prometnim rotorima dogodi nesreća, da se može tražiti odgovornost od grada, jer budući da oni nisu dobri, nisu dobro izgrađeni, nisu na dobrim lokacijama i da jednostavno po pitanju stručnjaka oni jednostavno nisu funkcionalni. A to je onaj rotor što imate kod Male crkve, ne znam, imate više tih malih u Štrosmerovo, imate tamo u Brodskom Vinogorju, Brodsko Vinogorje, gore. Gradska uprava javno poziva građane da joj pošalju svoje prijedloge za gradski proračun za 2017. godinu. Planirate li možda i vi poslati neke prijedloge? Pa ja ne planiram zato što smatram da je to samo čista demagogija. Dakle, proračun grada Broda sastoji se od dva dijela. Jedan dio je dio koji ide za materijalne troškove i plaće, dakle hladni pogon, a drugi dio je koji bi trebao ići u razvojne projekte. Ono što mene čudi je što recimo bi se grad trebao ugledati na Pulu i Pazin kako oni to rade, a to je on bi trebao pozivati dakle, na javnu raspravu. Trebao bi sazvati sve mjesne odbore, dakle građane koji žive u mjesnim odborima, poduzetnike i provesti jednu kvalitetnu javnu raspravu, prvo spustiti to na mjesni odbor da mi vidimo po mjesnim odborima šta nama treba, dakle prije donošenja prijedloga za proračun, a tek onda s vremenom kasnije vidjeti napraviti jednu centralnu raspravu gdje će biti poduzetnici svi zainteresirani, gdje ćemo zajednički donijeti nekakve prijedloge. A ovo za sad to je samo čista demagogija kako bi ono bio simpatičan građanima, kao da cijeni njihova razmišljanja, a u biti ja nisam nikad vidjela ni da je on argumentirano odbio neke njihove prijedloge, niti da je objavio koji su to bili prijedlozi građana koji su oni do sad prihvatili. Kako ocjenjujete suradnju, odnosno odnose između grada Slavonskog Broda, odnosno gradske uprave i Brodsko-posavske županije? Pa suradnja je jako loša. To se vidi i kad pogledate i po razvoju grada Slavonskog Broda, vidite da jednostavno određeni projekti gdje su možda mogli i trebali ići skupa, nisu išli skupa, jer grad jednostavno ne može funkcionirati bez županije, niti županija bez grada. Ono što je po meni ključno je, bitno je dakle uspostaviti usku suradnju, što je u mom planu naravno, i dakle ta njihova nesuradnja u biti samo ide na štetu građana. Ono što bi se trebalo možda napraviti po mom, a to mi planiramo dakle u programu, napraviti zajednički zavod za prostorno planiranje. Jer ne može se dozvoliti da mi plaćamo ljude, projektante izvana, iz Zagreba ili ne znam kojih gradova, koji će nama pisati projekte za grad Slavonski Brod i koji apsolutno ne poznaju grad Slavonski Brod, niti ga vole na taj način kako ga volimo mi i kako ga mi poznajemo. Naši brodski stručnjaci trebali bi se baviti tim poslom i trebali bi dakle imati zajednički zavod i također planiram, budući po svim pokazateljima naša razvojna agencija uopće nije u svojoj funkciji, dakle planiram gašanje razvojne agencije i suosnivanje dakle zajedničke agencije CTR, jer CTR se do sad pokazao jako uspješnim, među najuspješnijim i tako da se gradska agencija mora spojiti, dakle ne mislim sad ugasiti pa da ne postoji, nego jednostavno se spojiti u jednu veliku kvalitetnu razvojnu agenciju gdje ćemo zajedničkim snagama pisati projekte i za grad i za županiju i to sve zajedno implementirati i to će sigurno imati puno bolji efekt nego ovo sve do sad. Kao buduća kandidatkinja za gradonačelnicu Slavonskog Broda, recite nam kako bi po vama trebalo upravljati gradom i na čemu ćete inzistirati?
Dakle, moderno upravljanje gradom podrazumijeva povezivanje strategija razvoja grada sa planiranjem gradskog proračuna i prostornim planiranjem. Zalažem se za izradu nove, sveobuhvatne i dugoročne strategije grada Slavonskog Broda, ali isto tako potrebno je dakle izraditi nove prostorne planove za idućih 50 godina. To sve ne može se napraviti bez ono što je ključno, a to je konsenzus svih gradskih vijećnika, građana, poduzetnika, dakle mjesnih odbora i predstavnika stručne javnosti. To je ono što je jako, jako, jako bitno i ono što je najbitnije, a to je da moramo vratiti odgovornost za gospodarstvo, na gradonačelnika i ispravno upravljanje i transparentno vođenje grada. To je ono što je jako bitno u biti. Dakle, pošteno, transparentno vođenje. Evo, pri samom smo kraju emisije, pa evo, moram vas pitati kakvi su vam daljnji planovi i kakav rezultat očekujete na budućim lokalnim izborima koji će se održati u svibnju 2017. Dakle, ovako, hvala vam na tom pitanju. Dakle, ja nastavljam dalje sa nizom medijskih konferencija gdje planiram dakle, otkriti sve afere koje se skrivaju od građana. Također, možda vam se to čini nerealno, ali morat ćete pričekati da vidite koji su naši programi i sve ono što mi smjeramo, ali sigurno je da ja nisam sama, da imam jedan odličan tim mladih, sposobnih, kvalitetnih, ali i starijih stručnih ljudi koji se jednostavno za sad ne žele politički, kako da kažem, istupiti, eksponirati. Tako je. Ono što je bitno za znati je da će se politička scena sigurno promijeniti 2017. godine i također gradonačelnik Duspara, također vam to moram reći, gradonačelnik Duspara je dakle za prošle lokalne izbore 2013. godine u prvom krugu kao gradonačelnik izgubio 32,8% birača, a njegova lista je izgubila čak 41% birača. Nakon idućih dakle, izbora grad Slavonski Brod očekuju ga dakle, velike promjene na gradskoj političkoj sceni jer gradonačelnik na odlasku sigurno neće moći skupiti većinu kao do sad. A ono što je bitno, što sam rekla u biti, da ono što ja osobno želim je preuzeti odgovornost za gospodarstvo. Dakle, kvalitetnim programima, dugoročnim, srednjoročnim i kratkoročnim projektima, razvojnom politikom koja će ići za građane na način da ćemo im sigurno stvoriti uvjete za otvaranje novih radnih mjesta, za zadržavanje, stvaranje obitelji u gradu Slavonskom Brodu, jer mi je to izuzetno bitno i za povratak svih naših ljudi koji su otišli van. Ništa, evo, pričekat ćemo svibanj sljedeće godine pa ćemo vidjeti što nam donosi budućnost. Vama u svakom slučaju hvala na gostovanju emisije. Hvala vama što ste me pozvali. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste večeras bili s nama. Želimo vam ugodan nastavak večeri.